utakmica na finalu svjetskog prvenstva nema 251 minutu. Gol, ej! Kak lijepi gol, gledaj ovo! Nalazimo prostor prije nego to se izvede kazneni udarac i 38. Griezmann Modrić, niska lopta, Griezmann prvi na njoj, pa Sanko i ovo nije dobro sjelo na njegovu nogu. Na vrijeme smo krenuli s popravkom.
toga se tete.
Gledaj gotovo. Gledaj si za Austriju, Ja si dobio? Ja, nema ništa. Koči, koči, koči.
Gdje pjevaj pjesmu koja je na radiju, ej! Ovdje piva, možda ovdje. Činkove! Braća da obrane naše domove! Hvala braća da obrane naše domove! Koliko naša Hrvata, mi smo braća svi! Ne učamo glave dok smo živi mi! Ne učamo glave dok smo živi mi! Stižite iz grada, stiže ekipa pija! Bježite ljudi, bježite iz